uključiti u raspravu oko tog izbornog zakona, jer činjenica je da je to ozbiljan problem, da je to ozbiljan problem ne samo za Bosnu i Hercegovinu, već je to ozbiljan problem i za Republiku Hrvatsku. Ne samo zato što se radi o hrvatskom narodu, već zato što se nerješavanjem tog problema u Bosni i Hercegovini dižu tenzije. A Bosna i Hercegovina i Hrvatska dijele povijest, dijele jezik, dijele u velikoj mjeri kulturu, ali dijele i granicu i dijele i probleme, a to su problemi koje mi želimo rješavati. Međutim, što se tiče odluke o tome kako ćemo se postaviti u inicijativi predsjednika Republike, to nije odluka koju ja mogu donijeti sam, to je odluka koju mora raspraviti stranačko tijelo, u ovom slučaju predsjedništvo SDP. Dobro,